Hrvatska pošta Mostar, kao što smo najavili, proglasila je najljepšu marku za 2023. godinu na ovogodišnjem sajmu. Proglašenju su nazočili autori nagrađenih izdanja, a izvučeni su i sretni dobitnici nagradne igre Sjajne nagrade osvoji, najljepšu marku odvoji. Izdanje poštanske marke Europa 2023. Mir, najveća vrijednost čovječanstva, autora dizajna Linda Boss, Runa Eglitotir, Marin Musa osvojilo je titulu najljepše marke. Izdanje Međugorje 2023. autora Vijeke Lučića osvojilo je drugo mjesto, a treće je osvojila Božena Bošnjak, autorica izdanja Etnološko blago Kolijevka. Ukupno je tiskano 21 poštanska marka u protekloj godini, a glasovi su bili uključeni u odabiru najljepše marke koja je proglašena do 15. travnja. Povjerenstvo je također provelo izvlačenje dobitnika spomenute nagradne igre, a imena 10 najsretnijih glasača koji su osvojili vrijedne nagrade možete pronaći na društvenim mrežama te na stranici Hrvatske pošte Mostar.